Tko sve može raditi u IT-u? Ako pitate stručnjake i sve ove poslodavce iz cijele zemlje i svijeta, svatko tko je spreman učiti. Studenti, maturanti, mlade znanstvenici, svi su se danas okupili na Doviku, odnosno danu otvorenih vrata i karijere, da o svemu tome čuju iz prve ruke. Od bivših kolega, a možda i budućih poslodavaca. Upravo zbog toga ovaj događaj je bitan. Dakle, to nam je, možemo reći, jedna od aktivnosti kontinuirane suradnje s tvrtkama i kao što ste i sami rekli, naši studenti već tijekom studija imaju prilike doći u kontakt s tvrtkama kroz stručne prakse koje su obvezne na našim diplomskim sveučilišnim i na stručnim prediplomskim studijima. Jer svaka praksa otvara novo iskustvo i priliku za još bolji posao. Nećemo se lagati, nije lagan fakultet, ali svakako se isplati. U Osijeku se stvarno svaki dan dolazi sve više IT firma i primjerice stanje kada sam ja došao prije 5 godina u Osijek i sada uopće nije isto, puno više firmi je ovdje i tržište traži puno više inženjera. Pa su budući inženjeri u situaciji da doista mogu birati. Savjet je zapravo da ja bih osobno uvijek volio vidjeti i čuti studente da su odabrali tvrtku koja radi ono što oni žele raditi u svojoj budućnosti. I mislim da je to zapravo recept za sreću. Ako radite ono što volite, zapravo onda na kraju kaže se nikad ni ne radite. Zaista je situacija na tržištu rada iznimno dobra. Odnosno, ja bih rekao da sad već ide u onu drugu krajnost, odnosno već je otišlo. Da tvrtkama dosta nedostaje ovoga kadra, stručnjaka koji završe ovo područje i to je ono što je dobro. Ovaj događaj danas, dakle peti dan otvorenih vrata i dan karijera, je nešto što Ferit radi izvrsno. Ja zaista to moram reći u smislu povezivanja gospodarstva, odnosno budućih poslodavaca, tvrtki koje imaju potrebe za djelatnicima iz ovoga područja. Na fakultetu su svjesni koliko se tržište brzo mijenja, pa tome prilagođavaju i određene studijske programe, osobito studije računarstva i stručni studij automatike, kako bi osigurali nove stručnjake za to područje elektronike.